Raskinut je ugovor s projektantom za rekonstrukciju državne ceste od mosta doktora Franja Tuđmana do Ilijine Glavice. Radi se o projektu o kojem se govori preko 10 godina. Vidljivog pomaka još nema, a po svemu sudeći projekt se očito pomaknuo samo unazad. Godinama najavljivana rekonstrukcija magistrale zapela je zbog sustava odvodnje ceste koji se ne može riješiti za ovaj projekt, dok se ne riješi sustav odvodnje šireg područja grada. Iz Hrvatskih cesta na naš upit odgovorili su kako je iz tog razloga raskinut ugovor s odabranim projektantom. Tijekom izrade projekta rekonstrukcija državne ceste DC8 od mosta doktora Franja Tuđmana do petlje na Ilijinoj Glavici, u dijelu koji se odnosi na sustav odvodnje ceste, utvrđene su okolnosti iz kojih su proizašli zaključci prema kojima se predviđeno rješenje odvodnje ceste mora sagledavati i rješavati u sklopu cjelovitog rješenja sustava odvodnje šireg područja. S obzirom na navedeno, a kako projektiranje takvog cjelovitog rješenja nije bilo predviđeno i obuhvaćeno projektnim zadatkom, Hrvatske ceste raskinule su ugovor o projektiranju sklopljen s ugovarateljem Trafikon Zagreb. Podsjetimo, riječ je o projektu obnove 4 km državne ceste koju sve gradske vlasti najavljuju godinama. Predviđena je realizacija čak 3 pothodnika, širenje prometnice te gradnja nogostupa i parkirališnih mjesta. Protekle 2 godine na naše upite iz Hrvatskih cesta govorili su kako se čeka ishođenje lokacijske dozvole, potom izrada glavnog projekta pa ishođenje građevinske dozvole. No sad će se ponovno tražiti projektant, pa je očito i cijeli projekt na dugom štapu. Za napomenuti je kako su u tijeku aktivnosti vezane za usuglašavanje novog projektnog zadatka i faza na realizaciji ovog tehnički složenog projekta, i to s gradom Dubrovnikom i Hrvatskim vodama, a za što se u skorašnje vrijeme očekuje ponovno pokretanje postupka javne nabave za navedene usluge projektiranja. Iako iz Hrvatskih cesta navode kako su u tijeku aktivnosti grada i Hrvatskih voda, zamjenik generalnog direktora Hrvatskih voda Valentin Dujmović navodi kako barem za sad nisu upućeni o čemu se točno radi. Ja što se tiče Hrvatskih cesta ne znam o čemu se radi, kakav su oni ugovor ovoga raskinuli. Mi u sustavu u ovom kratko vrijeme što sam ja uspio provjeriti, opet evo ostavlja malu zadršku da negdje neki dopis nije stigao i da možda nismo imali s njima neki ugovor, jer mi imamo ono na tisuće sporazuma i ugovora o raznoraznim projektima. Za sad ovo što ima informaciju ne znamo o čemu se točno radi što se tiče Hrvatskih cesta. Dodaje kako su se prije nekoliko godina vodili razgovori. Hrvatske ceste nadležne su za cestovni dio, a Dujmović pojašnjava kako su Hrvatske vode uključene u pitanje slivnih voda, dok je oborinska odvodnja u nadležnosti grada. Da se tad zaključilo da će ovoga projektant koji je radio na aglomeraciji sagledati sve moguće opcije i nakon toga da bi se išlo u daljnju realizaciju potrebno je da grad ishodi građevinske dozvole i ostalo, pa pretpostavljam da se u ovom periodu između tog sastanka do danas na tome intenzivno radilo. U slučaju oborinskih voda godinama se prebacivala loptica odgovornosti, a očito se sad prebacuje i za rekonstrukciju magistrale. Za detaljnije informacije Dujmović nas je također uputio gradskoj upravi koju smo poslali upit, no njihov odgovor još uvijek nismo zaprimili.